U emisiji Kronike Središnje Hrvatske donosimo milijunta putnica sisačkog autoprometa, uređenje infrastrukture u bjelovarskim ulicama, turističke manifestacije u Svetom Ivanu Zelini. Sisačko-moslavačka županija objavila je javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi Sisačko-moslavačke županije za 2025. Javne potrebe u kulturi koje se sufinanciraju sredstvima Sisačko-moslavačke županije obuhvaćaju kulturne djelatnosti, akcije i manifestacije u kulturi od interesa za županiju. Županija će u program javnih potreba u kulturi za 2025. uvrstiti i sufinanciranje programa i projekata iz niza područja, među ostalim manifestacije udruga u kulturi, manifestacije likovne djelatnosti, kazališne, muzejsko-galerijske, nakladničke, knjižničarske, glazbeno-multimedijalne i arhivske djelatnosti, kao i manifestacije koje promiču kulturu mladih. Ukupno planirana vrijednost javnog poziva je 93.000 eura, a prijavitelji mogu prijaviti najviše dva programa, odnosno projekta. Najniži iznos financiranja je 140 eura, a najviši 6.500 eura. I to osim zajednice kulturno-umjetničkih udruga Sisačko-moslavačke županije, koja može podnijeti prijave na poziv do najviše 26.000 eura. Rok za podnošenje prijava je 31. listopada. Erasmus Plus projekt Europske škole s inkluzivnom moći glazbe, u koji je uz škole iz Francuske i Turske uključena i Petrinjska osnovna škola Mate Lovraka, proizašao je iz prošlogodišnjeg Etwinning projekta Vjeruj snazi glazbe, za koji je osnovna škola Mate Lovraka Petrinja dobila nacionalnu oznaku kvalitete. Danas nam je prvi događaj ovog projekta, prvi događaj u Hrvatskoj, u našoj školi. Ugostili smo 10 učenika iz Turske, 3 učitelja također iz Turske, 3 učitelja iz Francuske i 13 učenika iz Francuske. Naših učenika trenutno sudjeluje 13, ali sveukupno sudjeluje više od 50 učenika u ovom projektu. Uz koordinatoricu projekta iz Hrvatske, koordinatorice projekta, čija je vrijednost 60.000 eura, dolaze još iz Francuske i Turske. Širenje vidika naših učenika, povezivanje s učenicima drugih zemalja, dobre su strane provedbe ovakvih projekata, ističe ravnateljica škole domaćina. Ovo je drugi projekt, drugi Erasmus Plus projekt koji provodim u ovoj školi. Prvi projekt smo imali sa engleskom, poljskom, grčkom, španjolskom, Italijom. Sad smo tu još dodali Tursku i Francusku. Stvarno je to jedno bogato iskustvo i za naše učitelje i za naše učenike koji će sljedeće godine posjetiti Tursku i Francusku. Zbog projekta uzbuđeni su ne samo učenici Lovrakove škole, već i njihovi roditelji. Svi su jako uzbuđeni, tim više što su učenici iz Turske i Francuske smješteni u našim obiteljima. Tako da su i roditelji preuzeli jednu ulogu na sebe. Baš smo se nekako svi jako lijepo povezali i sa gradom i sa roditeljima. Biće to jedna lijepa petrinska priča. Ovakve priče podupire i Sisačko-moslavačka županija. Vrlo je bitno da naši učenici idu izvan granica Hrvatske, da upoznaju i druge kulture, druge nacije, i važno je, kao u današnje vrijeme kad svijet postaje jedno veliko selo, da vidimo sve iznad svojih granica i naučimo nešto novo, nešto drugačije, a vrlo je važno da se povezuju naši najmlađi, i mi podupiramo sve naše škole koje sudjeluju u Erasmus programima. Vrlo je bitno da ti programi idu dalje iz razloga što se i za te programe naše škole trebaju postići određene standarde, a ovdje vidimo da ova osnovna škola postiže te kvalitetne standarde, samim time može ući u program, a posebno nam je drago da se uključili i roditelji, dakle i petrinjske obitelji koji će ugostiti učenike iz Turske ili Francuske, tako da i na taj način obogaćujemo ne samo naše učenike, nego i naše petrinjske obitelji, samim time i naš grad i naša županija. Stoga dapače, uvijek podupiramo ovakve programe. Glavni cilj ovog projekta je osmisliti alate kojima bi se smanjilo nasilje u školama, i to sve kroz glazbu i umjetnost. Nakon što je gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček najavila nove pogodnosti za sisačke učenice i učenike osnovnih i srednjih škola, te umirovljenike i starije od 65 godina kojima grad Sisak već plaća cjelogodišnji gradski prijevoz, nove pogodnosti jednostavno je ostvariti.
Besplatan ulaz u kino, na bazen, na klizanje u ledenoj dvorani Zibeli i članarinu u Narodnoj knjižnici i čitaonici Vlado Gotovac, koje će im plaćati i grad Sisak, korisnici koji na to imaju pravo moći će koristiti isključivo putem SK kartice. S-karticu učenici mogu preuzeti na šaltere autobusnog kolodvora u Sisku donošenjem potvrde o redovnom školovanju i škole koju pohađaju. Umirovljenici koji žele ostvariti sve ove pogodnosti trebaju, ako ne posjeduju S-karticu, donijeti zadnji odrezak mirovine kojom će dokazati svoj status. A ako su stariji od 65 godina, dovoljno je da svojom osobnom iskaznicom dokažu svoje godine. Na blagajnama kina, bazena, klizališta i u knjižnici postojat će čitači kartica, koji će omogućiti da se S kartica očita i osoba na blagajni će vam izdati ulaznicu bez potrebe plaćanja. Ovogodišnja milijunta putnica Autoprometa Sisak nije krila iznenađenje, ali ni zadovoljstvo, kada joj je gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček kao prigodan poklon uručila S karticu s kojom će moći ostvariti besplatne vožnje u narednih godinu dana. A evo, svakodnevno koristim usluge Autoprometa i zahvaljujem na ovom vrijednom poklonu. Što će vam to značiti i koristite li inače usluge Autoprometa? Koristim ih svakodnevno, znači još od srednje škole putujem, sad putujem na posao, tako da evo, svakako će dobro doći, smanjit će ovoga budžet za mjesec dana. Možemo li znati kamo putujete na posao? Iz Vukovine. Gradonačelnica, evo, milijunta putnica Sisačkog Autoprometa ove godine ranije ili kasnije nego prošle godine? Milijunta putnica ove godine došla čak 2 tjedna ranije, što je meni siguran pokazatelj da jako dobro radimo svoj posao. Dobar pokazatelj mi je da i čak 6.500 naših sugrađana koriste S-karticu kojom im grad plaća ne samo prijevoz gradskim i prigradskim linijama Autoprometa, već i kino, plivanje i klizanje i članstvo u knjižnici gradskoj. Drago mi je da je čak 40% putnika koji putuju našim autobusima mladi, dakle učenici osnovnih i srednjih škola, i posebno mi je drago što imamo 24% porast u broju preveženih umirovljenika, što znači da sve ove mjere koje smo uveli su zaista povećale mobilnost ne samo učenika osnovnih i srednjih škola, nego i naših dragih umirovljenika. Sretan što je ovogodišnja milijunta putnica Autoprometa došla 2 tjedna ranije nego lani je direktor tog sisačkog autobusnog prijevoznika. Mjere grada Siska su pokazale svoju svrhu i dale su rezultat. Na nivou Republike Hrvatske ove godine je opet pad broja putnika. Sad svi ima negdje 7 do 8% manje putnika, ali evo, mi imamo više putnika. Naročito me veseli što su to mladi. Tako da mi, evo, primjera jučer, negdje oko 6.000 putnika smo prevezli, 1.200 putnika posebnim autobusima za osnovne škole grada Siska, sa 20 autobusa svaki dan vozimo. U linijskom prijevozu prevezili smo na isto oko 1.250 putnika i nekih 600 putnika, učenika, djece, vrtićanaca smo još prevezli na aktivnosti koje je gradonačelnica navela. Znači, to su ledena dvorana, škola klizanja, škola plivanja, škola atletike. Negdje oko 3.000 djece smo mi jučer prevezli. Ja vam, zbog toga sam naročito sretan i često kažem, to su nam najdraži putnici. Milijunti putnik koji je u Autoprometu zabilježen početkom listopada respektabilna je brojka s obzirom na broj stanovnika Siska. Potvrđuje to kako javni gradski prijevoz u Sisku ima svoju svrhu. Grad Sisak je uložio u to znatna sredstva, to su građani prepoznali i zahvaljujem se na korištenju prijevoza. Ove dodatne usluge koje još sad grad je uveo, još će, vjerujem, popularizirati i korištenje tih usluga i javnog prijevoza. Evo, baš sam zadovoljan. Jedna od usluga koja se možda malo manje spominje, ali među studentima je dobro poznata, je i sufinanciranje redovnih studenata karte do Da, da, da. Grad Sisak sa 25% sufinancira tu kartu, Autopromet isto sa 25%, i ono što mnogi ne znaju, često ponavljam, svaki student koji ima kartu za liniji Sisak-Zagreb ima u cijeni, znači, besplatan gradski prijevoz. I to s najmodernijim voznim parkom u Hrvatskoj, kojim se obavlja prijevoz putnika u lokalnom, županijskom,
međužupanijskom i međunarodnom prometu. Uređaj za pročišćivanje otpadnih voda aglomeracije Bjelovar izgrađen je u naselju Veliko Korenovo još 1980. godine. Došlo je stoga vrijeme za modernizaciju. Rečeno je prilikom obilaska nadogradnje i rekonstrukcije tog objekta. On besprijekorno radi sve ove godine, međutim njemu je i amortizacijski i eksploatacijski vijek pri kraju i ovo se lijepo pogodilo, odnosno posložilo da istovremeno mijenjamo stari uređaj i udovoljavamo direktivama EU vezane uz zaštitu okoliša, pa onda između ostalog i zaštitu voda, odnosno pročišćavanje otpadnih voda grada Bjelovara. Radi se dakle o uređaju od 47 tisuća ekvivalent stanovnika, što znači da ima rezervu i za povećanje broja stanovnika na području grada Bjelovara i obuhvat svih ovih naselja koja nisu do sad dobili kanalizaciju, a to pripremamo u sklopu projekta Bjelovar 2, znači povećat ćemo broj korisnika. Isto tako on je kapacitiran i za dio susjedne općine Rovišće i za naravno naše gospodarstvo. Prema tome dobit ćemo jedan suvremeni uređaj sa 3 stupnja pročišćavanja otpadnih voda, što znači da radi sve ovo što je radio i stari uređaj uz izdvajanje dušika i fosfora. Investicija se sufinancira europskim sredstvima, dodao je Ivančić. Ugovor je u fazi realizacije, on se sastoji od tri bitna elementa, tri sastavnice. Jedan je dakle ova garaža koja, kao što vidite, je u završnoj fazi. Drugi dio je tlačni cjevovod koji je isto tako u završnoj fazi, 3500 metara plus pumpna stanica, znači za odvodnju pročišćenih otpadnih voda, i naravno sam uređaj. Uz sve to ide rekonstrukcija i postojeće upravne zgrade i ulazne građevine. Sve je to dakle u fazi izvođenja. Rok završetka očekujemo za ovaj građevinski dio da će biti 5. mjesec sljedeće godine i onda još godinu dana u obvezi su dakle izvođači radova voditi uređaj da bi dokazali parametre koji su traženi za pročišćavanje ovih voda. Uređaju se inače dodaje treći stupanj odvajanja koji izdvaja dušik i fosfor. Sukladno direktivama EU, a dobit ćemo kvalitetnije pročišćavanje i višu razinu, u stvari najviši standard pročišćavanja otpadnih voda na području grada Bjelovara. Bjelovar će dakle biti među rijetkima koji će imati takav visoki standard pročišćavanja, bar u ovom kratkom roku koji slijedi. U konačnici projekt će u punom smislu zaživjeti 2026. godine. Bjelovar se iz godine u godinu sve više širi. Potrebno je taj razvitak pratiti infrastrukturom, posebice onom komunalnom. U obuhvatu su u fazi projektiranja, u završnoj fazi projektiranja dionice sustava odvodnje u rubnim dijelovima grada. Mahom je to pod sustav jug-zapad prema Rovišću, dakle sva naselja prema općini Rovišće, dio općine Rovišće i sva rubna naselja koja u prvoj fazi nisu dobili kanalizaciju, dakle nešto su promijenjeni uvjeti pod kojima možemo ostvariti sufinanciranje i za te dionice koje u prvoj fazi nisu bile prihvatljive. Vodne usluge mogu biti više nego zadovoljne postotkom priključenosti. Sad smo težimo prema 70%, odnosno 70% grada bi moglo ostvariti priključenje na kanalizaciju, a težimo povećanju da 80-85%. Okay. Što se vode tiče, tu smo skoro na 100% ili? Tu smo na 100% već više godina. Naravno da se formiraju nove ulice, grad se širi i naravno da te dionice uvijek pratimo, projektiramo i dograđujemo, ali trenutno dakle smatramo da je 100% grad pokriven sa sustavom vodoopskrbe. Pojasnio Ivančić i kako teku radovi na 20 km dugom magistralnom cjevovodu Delovi Bjelovar, inače jedinom koji snabdiva Bjelovar pitkom vodom. Dakle, ovo je samo jedan od projekata koji se trenutno odvija, dakle primite na znanje da je 30 milijuna eura trenutno u investicijama što se tiče vodnih usluga na području grada Bjelovara. Sve ove gradske ulice koje manje više pratite i znate da se događaju, istovremeno se radi i glavni magistralni cjevovod prema Bjelovaru. Njegova zamjena je jako važan i strateški projekt jer se radi isto tako cjevovod rađen u 60. godina prošlog stoljeća i krajnjim naporom ga održavamo funkcionalnim.
to je izvor najvećeg dijela naših gubitaka u vodoopskrbi koji su za sad pod kontrolom, ali na dug rok naravno da će i to održavanje biti puno složenije. Dakle, u tijeku je zamjena, sad smo na nekakvih 5 km položenih cjevovoda, što znači da je negdje 25% dužine cjevovoda već položeno. Podsjetimo, vrijednost projekta je izgradnje magistralnog vodovoda. S izgradnjom i rekonstrukcijom vodno-komunalne infrastrukture 16.600.000 eura. Iz mehanizma za oporavak i otpornost, za taj su projekt dodijeljena bespovratna sredstva u iznosu od 80% prihvatljivih troškova. A treba reći kako je rok za završetak ovog projekta kraj 2025. godine. Kako poručuju iz grada Čazme, područni objekt dječjeg vrtića Pčelica otvoren je u multifunkcionalnom centru u središtu grada i sve je prilagođeno boravku dviju skupina najmlađih polaznika jasličke dobi. Dodaju i kako se broj polaznika dječjeg vrtića povećava, iako to sa sobom nosi nova ulaganja, izdatke i promjene, te kako je u tijeku uređenje objekta u Dragancu. U pripremi je i projekt proširenja matičnog vrtića, a kako kažu u gradu Čazmi, ovim ulaganjima i opremanjem nastoji se osigurati što bolje uvjete za rad djelatnika i boravak djece u dječjem vrtiću. Bjelovar čine brojna naselja i gotovo svako od njih ima određene potrebe, bilo da je riječ o nedostatku dječjeg igrališta, neuređenim uličnim odvodima ili problemu s dotrajalim prometnicama. Međutim, naseljima sve do nedavno bilo je Vinkovićevo naselje, koje je nakon ulaganja vrijednog 300.000 eura postalo jedno od najuređenijih u gradu. Naselje je prekrasno, bilo je najljepše naselje i ponovo su nam vratili sjaj. Izvođenje radova je sve bilo savršeno u toku, sve nemamo nikakve primjedbi, stvarno velika hvala i od početka, od investicija do svega, svaka im čast. Evo, mi smo prezadovoljni, ne? Još jedan put hvala vam na svemu. Vam. Gledajte, iskopi su bili, dešavalo se tu od početka dok se krenulo. Prvo je krenulo instalacije elektra, onda su telefoni, no međutim i svaki izvođač koji je, znači nam je sjeko asfalt, sjeko nam je prilaze i tu se dešavalo problemi sa kanalizacijom. Jednostavno, puno izvođača je bilo, svako je dio svoga napravio, poslije je to tonulo i na kraju asfalt je bio nikakav. Pogotovo nije bilo odvodnih voda, znači zimi se je skupila u obaline gore, znači snijeg, kiša, sve utjecalo na to i asfalt je bio stvarno se derutan, znači jednostavno baš je bilo grozno, ne? A evo, propadalo, jasno, s vremenom to kako prolazi, ne? No međutim, ovo je, pogledajte sad, to je avenija, da ne kažem, jednostavno, kažem, sva hvala svima koji su od ideje, od početka, svaka čast, evo, mi smo prezadovoljni. Ne samo ja, evo, tu svi smo, da smo presretni, i ko dolazi, evo, sad nam dolaze ljudi, stvarno, samo da vide kako je to prekrasno izvedeno, ne, evo, još jedan put hvala vam svima. Osim u središtu Bjelovara, radilo se ovih dana i u prigradskim naseljima. Sretni smo što smo dobili naknadno, malo smo čekali, ali svi smo svjesni da ima puno posla oko grada i u svim mjesnim odborima i eto, nadamo se da će u budućnosti još biti radova. Sve je prometnije, najviše zbog toga što su se počele kuće za odmore raditi gore, vikendice, pa ljudi vikendom sve više prolaze tuda i a najviše nam je zbog sigurnosti djece koja idu u školu i svega da imaju neometano ići nogostupom. A za uređenjem prometnica vape i stanovnici središta grada i nadaju se kako će ulice, koje sve češće nazivaju makadamom, doći jednog dana na red za obnovu. U tijeku je uređenje i obnova brojnih bjelovarskih ulica. Na red su tako došle Trumbićeva i ulica Andrije Kačića Miošića, u kojima se već 3 mjeseca radi na odvodnji i rekonstrukciji vodovoda. To je jedna od 13 dionica koje će biti financiranje diljem grada iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ostalo će biti iz drugih izvora. U svakom slučaju ovdje se mijenja i vodovod i odvodnje. Upravo prateći ove gradske planove, ne želimo dakle da se uredi ulica pa da imamo onda kasnije problema sa infrastrukturom. Pratimo dakle sve njihove planove. Isto tako u Miošićevoj mijenjamo vodoopskrbu u duljini 415 metara
Instalacije vezane uz odvodnju smo mijenjali pred neku godinu, dakle one su u jako dobrom stanju. Ovdje je dakle 214 metara vodovoda i 298 metara kanalizacije sa pripadajućim priključcima. Evo, to je naš dio posla. Zašto koordiniramo radove sa gradom? Iz jednostavnog razloga da i onaj dio asfaltiranja, odnosno povrata u prvobitno stanje ovih instalacija, odnosno javnih površina, ne radimo dva puta, nego ćemo pričekati sa uređenjem ulica i onda taj dio asfalta ugraditi zajedno sa gradom u nove prometnice, u novo uređenje. Evo, to je bit cijele priče. Podsjetimo, usporedo s ovim, vodne usluge rade i na nekoliko kapitalnih projekata, poput onog modernizacije pročistača otpadnih voda. Investicija je vrijedna 16 milijuna eura, sufinancirana sredstva Europske unije. Ugovor je u fazi realizacije, on se sastoji od tri bitna elementa, tri sastavnice. Jedan je dakle ova garaža koja, kao što vidite, je u završnoj fazi. Drugi dio je tlačni cjevovod koji je isto tako u završnoj fazi, 3500 metara plus pumpna stanica, znači za odvodnju pročišćenih voda i naravno sam uređaj. Uz sve to ide rekonstrukcija i postojeće upravne zgrade i ulazne građevine. Sve je to dakle u fazi izvođenja. Rok završetka očekujemo za ovaj građevinski dio da će biti 5. mjesec sljedeće godine. Tu je i projekt izgradnje magistralnog vodovoda vrijedan 16 milijuna i 600 tisuća eura. Treba reći i kako se sufinancira iz mehanizma za oporavak i otpornost sa 80% prihvatljivih troškova. Šestodnevna biciklistička utrka CroRace započela je u Vodicama, a završila u Zagrebu, održavši šestu posljednju etapu od Svete Nedelje do središta metropole i pokazala svijetu Hrvatsku kao poželjnu turističku destinaciju. 20 timova iz raznih zemalja svijeta vozili su duž prekrasnih krajolika Lijepe naše. CroRace se je profilirao kao jedna najljepša razglednica Republike Hrvatske, sveobuhvatna razglednica Republike Hrvatske, a tako i Zagrebačke županije, Svete Nedelje i grada Samobora. Znači, mi smo istaknuli nekoliko puta brojke koje iz godine u godinu podižemo, tako da mogu ih ponoviti ovdje. Mi imamo 140 država u live televizijskom prijenosu, 190 država ukupno dobiva ostale oblike sadržaja, formate televizijskog sadržaja, znači news formate i sažetke. I naš tehnički doseg vam je 1.523.000.000 kućanstava. Ne? Znači, to je više od toga je teško. Ove godine smo podigli za 18 milijuna kućanstava, znači svih šest kontinenata, pa gotovo sve države svijeta imaju prilike vidjeti kadrove. Biće vam duga lista, 28 država, iz 28 država nam dolaze natjecatelji, 20 profesionalnih ekipa, od toga 6 ekipa sa World Tour licencom, znači ekipe koje imaju pravo i obvezu nastupa na Giro d'Italia, Tour de France, Vuelta Espana i svim ostalim utrkama, najvećim svjetskim utrkama iz World Tour kalendara. Za njima slijedi 8 Pro Continental timova, znači ekipe koje također imaju mogućnost nastupa sa pozivnicom na najvećim svjetskim utrkama i pobjeđivale su etape na Tour de France. I onda 6 Continental momčadi. Znači ove godine imamo najveću moguću razinu natjecatelja, što i neizvjesna borba za ukupnu pobjedu do zadnjega dana pokazuje i potvrđuje. Pobjednik utrke je Amerikanac Brandon McNulty, koji je tijekom svih etapa imao prednost, a ovo mu je bio prvi put u Hrvatskoj. Svoje doživljaje prije utrke podijelio je s nama. Biće teška utrka, imam bonus sekunde, ali i dalje postoji mogućnost da me prestignu, ali očekujem brz dan i vožnju. Sviđa li vam se Hrvatska? Hoćete li se vratiti? Da, mislim da lijepo je. Kao jedan od hrvatskih predstavnika nastupio je Fran Miholjević, koji vozi za tim iz Bahreina. A radostan je, kako kaže, jer je imao priliku nastupiti na domaćem terenu. Sigurno lijepo osjećaj, posebno kad sam u dobroj formi, vozi blizu kuće uvijek lijepo, a sa ovako jakom ekipom i kad se boriš za pobjede na etapama, još jedna doza, ajmo reći, radosti i sreće. A biciklizam u Hrvatskoj kreće se prema svjetloj budućnosti uz nove mlade nade. Pa mislim da se zadnje vrijeme stvarno ide na dobrom putu, pogotovo sa rezultatima koji postižu slovenski biciklizmi. Mislim da i mi osjećamo malo
posljedice toga, tako da mislim da je budućnost svjetla Hrvatima u biciklizmu. Ovaj događaj koji je okupio mnoge sportaše iz cijeloga svijeta, ali i medije, poslao je sliku Hrvatske kao poželjne destinacije, a Sveta Nedjelja kao zadnja etapa pokazala je ljepote svog krajolika i turističke ponude. S obzirom da je ovo svojevrsni, ajmo reći, varijacija Tour de France, samo je to u principu cross race u Hrvatskoj, mislim da je to jedna odlična slika, medijski je izuzetno popraćeno, moćete vidjeti sigurno da kako praktički se to čak prenosi i na avionske letove, tako da čak i svi putnici međunarodnih letova mogu vidjeti što se događa primjerice u Svetoj Nedjelji. Kao u principu najvjerniji partneri ovog događanja, evo drago mi je da smo i ove godine domaćini, evo ove šeste etape, ovo je završna etapa, pa ja vjerujem da će biti vrlo intenzivna. Tu se praktički radi kružno u okolicu Svete Nedjelje, točnije evo u Samobor. I kad se prođe kroz Samobor, onda će se nastaviti prema Zagrebu. Biće vrlo intenzivno, srećom što je vrijeme sada poslužilo, ne pada kiša, iako je malo mokro na cesti, pa će biti sigurno izazovno za sve bicikliste. Na cro-rejsu u najvećem broju nastupili su biciklisti iz Španjolske, a jedan od njih je i Marti Marquez, koji upravo na ovom natjecanju završava svoju profesionalnu karijeru. Za sada ne nastavljam svoj put u momčadi. Teško je pronaći pravi tim, a i sam sam uvjeren da moram napraviti taj korak i završiti svoju karijeru. Ali ponosan sam jer sam bio dio ovog tima i ovog projekta. Upravo u Hrvatskoj. Upravo u Hrvatskoj. Koliko puta ste bili u Hrvatskoj? U Hrvatskoj nastupam drugi put. Posljednji put je bilo 2022. godine i bila je to spektakularna utrka. Hrvatska je na sve natjecatelje i posjetitelje ostavila dubok dojam i još jednom pokazala da se ne radi samo o sportskom natjecanju, već o promociji turizma i prirodnih ljepota. A krajolici Svete Nedjelje i ostatka Hrvatske te iznimna gostoljubivost stanovnika učinit će da se svi gosti požele ponovno vratiti. Sveti Ivan Zelina. Grad je bogat vinarskom tradicijom, a njihova vina pio je čak i Beethoven. U sklopu Zagreb Tour Film Festivala sudionici su kroz organizirani izlet kušali vina jednog od proizvođača, kao i ostale gastronomske ponude ovog kraja. Danas su ovdje, znači, iz cijeloga svijeta djelatnici razni iz turističkih filmova, jer se održava Zagreb Tour Film Festival i evo današnji izlet im je u Zelini. Ovdje smo započeli u vinariji, znači, sa degustacijama i laganim doručkom. Idemo još jedan ručak i onda moraju brzo biti nazad jer je naveče dodjela nagrada. Pa evo, to je jedan vid onako jedne velike promocije. Znači, pričamo tu sad o sudionicima, znači tu su nam ljudi došli iz Katra, iz Japana, iz Kolumbije, da ih ne preskočim, naravno i naši dragi iz Hrvatske, iz Južnoafričke Amerike. Znači, ima onako, pa evo, nadamo se da će dobre vibracije i okus dobrog vina, znači, proširiti se po cijelome svijetu nakon današnjeg izleta. Carlo Kos, mlad je vinar koji je nastavio obiteljsku tradiciju i posvetio se proizvodnji vina, a kaže kako je ove godine urod bio izrazito uspješan. Nikad ne pamtimo da smo već u 8. mjesecu, tako reći za gospe, morali grožđe pobrati. Normalno omjer kiseline i šećera je bio takav da smo u tim terminima već morali u tu raniju berbu. Tako da u globalu kvaliteta je izrazito dobra, lijepe arome su u vino, punoća tijela je isto važan segment, tako da ove godine imamo izrazito puna tijela, ali lijepu aromatiku, tako da sve u svemu zadovoljni smo sa ovom berbom. Sve prisutne pozdravio je i gradonačelnik Svetog Ivana Zeline, Hrvoje Koščec, koji je izrazio zadovoljstvo što se u zelinskom kraju mogu pronaći i gastro i eno ponude, te mladi poduzetnici koji njeguju tradiciju. Jedan mladi vinar koji zaista vrhunski radi, ima lijepo novu vinariju, to je samo jedan primjer u kom smjeru se ova vrsta turizma treba razvijati. Evo, drago mi je da su danas ovdje naši gosti, novinari iz svih krajeva svijeta, da malo upoznaju ljepotu naših kraja i malo okuse ne samo vina, nego i naših delicija. Nakon kušanja vina i upoznavanja ovog bajkovitog zagorskog krajolika, posjetitelji će u svoje države ponijeti dašak ovog hrvatskog dragulja.
Ivanić-Gradska bučijada je manifestacija koja svojim raznolikim sadržajem nudi kvalitetne proizvode, gastronomske užitke, zabavu i kulturni doživljaj za sve generacije. Upravo čime privlači sve veći broj izlagača i posjetitelja. Manifestacija se održava od 2004. godine u kontinuitetu sa stalnom tendencijom širenja i upotpunjavanja novim sadržajima i uključenosti što više poljoprivrednih, kulturnih i ugostiteljskih subjekata u organizaciju manifestacije. Nikad više izlagača, preko njih 220, 30 uljara bučinog ulja, naš gradski park s preko 12 tona ukrašenih bučama, pun mnoštvo radionica, predstava, glazbenog sadržaja i programa Mala bučijada sa izuzetno bogatim sadržajima. Evo, 3 dana puna zabave. Nešto više o novitetima na ovogodišnjoj jubilarnoj 20. bučijadi rekao je gradonačelnik Ivanić grada koji je imao čast i ove godine otvoriti ovu popularnu manifestaciju. Evo, moram reći da je bučijada 20 godina tradicije, već smo stvarno, rekao bih, u punom štimungu svi i iz godinu u godinu sve bolje manifestacija sa novim sadržajima. Ove godine od same buče radimo i kavu, to je recimo novi proizvod odnosno na godine prije, i pojačali smo petak evo sa koncertnim sadržajima i otvaranjem koje je u petak. Uvjeren sam da nas neće kiša omesti, da kiša neće biti kao što sam evo već danas imao prilike reći. Sunčano vrijeme, sadržaj bogati za djecu, odrasle, mnoštvo prvenstveno stvari koje se daju degustirati, pojesti, popiti i naprosto manifestacija onome što nudi, najveća u državi. Ove godine preko 200 izlagača je prisustvovalo manifestaciji, a posebno se ističu proizvođači bučinog ulja iz cijele Hrvatske. Pivo od buče, praline punjene bučinim namazom, bučnice, bučokremšnite i ostali proizvodi od buča. Ovogodišnjoj bogatoj ponudi nije nedostajalo ni prehrambenih i poljoprivrednih proizvoda. Ovo je 20. bučijada jubilarna i ono što bih htio istaknuti da je upravo ta bučijada, a kroz nju program, da kažem, ili brend bučinog ulja, upravo ono kako poljoprivreda treba funkcionirati i ono što se može napraviti na nivou, ajmo reći, lokalne i regionalne sredine. Dakle, mi smo s jedne strane dobili jedan dobar brend i naši proizvođači buča su dobili jednu mogućnost da dodatno oplemene i puno više zarade na bučama nego da samo prodaju buče, a s druge strane dobili smo jedan dobar proizvod, jedan zdrav proizvod u naše ugostiteljske objekte, a i u naše domove. S druge strane, onda ova manifestacija oko koje se, dakle, koja je zbog toga je napravljena, je prerasla u nešto što jako puno turista dovede i ona je napravila od našeg Ivanić grada jedan brend koji se veže upravo za evo proizvodnju buče i za bučino ulje. Najveći dio prodajnih i ugostiteljskih aktivnosti, prodajni sajam bučinog ulja, buča, bučinih proizvoda i ostalih poljoprivrednih proizvoda i rukotvorina, tradicionalno se održava u centru grada na tržnici Maznica, u Moslavačkoj ulici, ulici Kralja Tomislava i na trgu Vladimira Nazora. Tamo smo pronašli i velik broj proizvoda domaćih kreativaca. Čas mi se predstaviti sa nekakvim svojim radovima, između ostalog se bavimo i fast foodom i eto, nudimo vam jasove, kobase, bučko burger, pull pork, hamburgere i tako, klasičan fast food. Ugostiteljska ponuda doista je bila impresivna ove godine. Ugostitelji su si dali truda pa smo tako na njihovom jelovniku mogli naći tikvan burger s domaćim namazom od buče, juha od buče, pitice od buče, takozvane krumbučaše, sirbučaše, slatka jesenska bučnica, pa čak i sladoled od buče. Pa s obzirom da je bučijada, svaki ugostitelj bi trebao imati nešto sa bučom, tako smo mi odlučili, pošto se bavimo burgerima, odlučili smo napraviti svoj namaz domaći od buče kojeg ćemo sad stavljati u burger. Nešto slično smo radili i prošle godine, sad smo ga još malo doradili pa se nadamo da će biti još bolji. Središnji gradski park u punom je sjaju s mnoštvom detalja sjao i skulpturama od buča. Organiziranje i glazbeni program i niz radionica za odrasle i djecu. Do Ivanić grada organiziran je javni prijevoz Bučko ekspres vlakom. Posebnu pozornost plijenila je impresivna izložba gljiva na kojoj je bilo izloženo čak više od 150 vrsta gljiva. Ovo je jedna od najposjećenijih izložbi u Hrvatskoj.
Ja postavljam izložbe posuda po cijeloj Hrvatskoj sam postavio, ali nigdje nije tako posvećena kao ovdje na Bučijadi. Koliko sam upoznat sa nekim podacima, negdje od 3 do 5000 ljudi svake godine prođe i pogleda ovu izložbu. Ova jubilarna 20. Bučijada bila je bolja, veća i jača nego sve do sada, ističu organizatori. Poljoprivrednici su svojim trudom i radom koji godinama ulažu u uzgoj i proizvodnju bučinog ulja ponudili posjetiteljima proizvode najbolje kvalitete. I dalje ćemo podupirati sve njihove aktivnosti i raditi na daljnjoj promociji jednog od naših triju crnih zlata, rekao je gradonačelnik Ivanić-Grada Javor Bojan Leš. U bajkovitom okruženju dolazak jeseni obilježit će i tradicionalna zelinska kestenijada. Ova manifestacija, osim kestena, ponudit će mnoštvo gastronomskih delicija te čuveno zelinsko vino. Sljedeća na manifestacija, znači to meni najdraža, poslije izložbe vina, naravno je naša zelinska kestenijada, koja je stvarno posebna, znači na brdu Kladeščice, mi smo najsjeverniji dio Medvednice i to je jedina, koliko ja znam, da nek me još me nitko nije ispravio, znači jedina kestenijada koja se održava u šumi, znači na vrhu brijega, a da ni na nekom gradskom trgu negdje, znači možete vi doći naravno autom, iako mi svih pozivamo da dođu pješice, da taj dan posvete prirodi, obitelji, neka zeleno bude vaš novi filter za sve mreže, znači stvarno je nešto lijepo i prolazite i kroz kestenovu šumu, malo skrenete s puta, možete i sami ubrati svoje kestene, a znači na samoj kestenijadi vas čekaju sve delicije s kestenima, hrana, dobra zabava, muzika, onako baš jedno, evo i to je sada u nedjelju. Dan prije kestenijade u Svetom Ivanu Zelini također će biti dan posvećen prirodi, zelenilu, ali i edukaciji kroz zanimljivu aktivnost, a sve sudionike na kraju očekuje besplatan ručak i piće. U subotu imamo još jedno lijepo događanje, znači prije jedno 15 godina se napravila poučna staza, ekostaza kroz Zelinsku goru, gdje možete saznati o, znači, u biljkama, o flori i fauni Zelinskog kraja, ali kako je to sve u šumi i kako su to drvene table, one su se već, što bi rekli, po domaći došle i sad s ponosom evo, uspjeli smo obnoviti ponovo tu stazu. I onda vas svih pozivamo da u subotu 12. u 10 sati dođete, otpješačite s nama tu turu, znači iz Biškupca Zelinog na vrh Kladeščice gdje će biti kestenijada. To je jedna lagana šetnja, nekih 6 km. Nakon kestenijade, Zelinjane očekuju i razne druge manifestacije, od kojih i željno iščekivano Martinje. Martinje, što sam već rekla, znači mi obilježavamo te vinske manifestacije, znači krećemo sa Vincekovom, onda imamo Bartolovo i onda imamo Martinje, koje je stvarno svuda najpopularnije. I sad imamo onako malo specifično zato što smo u sklopu jednog EU projekta Zagrebačke županije se moraju 5 godina održavati neka vinska manifestacija. Ovo je sad već 3. godina da mi radimo sa Zagrebačkom županijom u partnerstvu na projektu In Kultura Veritas, to je bilo, znači povezane su bili kulture, muzeji i vinske ceste, tako da evo nismo sami u tome, iako puno nam znači njihova pomoć, a ove godine će to biti u petak 9.11. Trudimo se da to nikad ne bude Martinje, naravno 11.11. Sveti Martin, znači, ali mi se trudimo da to bude ili prije ili poslije, tako da našim vinarima i ugostiteljima, znači, ne uzmemo taj dan i da ljudi ne moraju razmišljati da li će doći na gradsku manifestaciju ili će se ići privatno ili u svojoj kleti ili u neki ugostiteljski objekat za bajte. To vas srdačno, evo, još jedan put, znači, pozivamo. Znači, sve ide po štatutima kako to treba biti. Imamo biskupa, krštenje mošta, imamo zelinsko vino. Eto, jedna, to je uvijek bude lijepa zabava. Jesen u Svetom Ivanu Zelini neće biti nimalo dosadna, a svi ljubitelji prirode moći će uživati u idiličnom okruženju Zelinskog Prigorja. Zagrebačka županija još od 2004. godine nagrađuje proaktivne učenike i njihove mentore i to za zavidne rezultate na državnim i međunarodnim natjecanjima. Upravo u prostorijama Zagrebačke županije župan Stjepan Kožić dodijelio je poklon bonove 4 učenika i to za vrhunske rezultate u natjecanjima iz fizike, biologije, glazbe i plesa, ali i atletike te futsala. Želim čestitati svim učenicima koji su postigli
ovakve rezultate na državnim, ali i na međunarodnim natjecanjima. I time su učinili da su posebno sretni oni koji su vas evo iznjedrili i na koji način ste ostali evo da pojedine stvari budu na ponos kako vašim kolegama, kako školi, kako roditeljima, ali i svim prijateljima koji postoje. Među dobitnicima je učenik 15. gimnazije u Zagrebu Kristijan Šimović, koji je osvojio brončanu medalju na 17. srednjoeuropskoj matematičkoj olimpijadi održanoj u kolovozu 2023. godine u Strešnom Žilina u Slovačkoj. Jedno od značajnijih postignuća mu je i osvojena srebrna medalja na 65. međunarodnoj matematičkoj olimpijadi održanoj 2024. godine u Bathu u Engleskoj. Čak se osjećam da sam, da je bilo manje stresno nego što sam očekivao. Mislim, to je ipak, tamo je preko 100 zemalja, 600 učenika, svi pišete u istoj velikoj dvorani i to je, ono, čini se malo stresno to, ali zapravo mislim da sam dosta dobro s time se nosio. Bude zanimljivo jako. Učenica Tija Pavelić prošle je školske godine kao učenica 8. razreda osnovne škole Đure Deželića u Ivanićgradu osvojila prvo mjesto na državnom natjecanju iz fizike te treće mjesto na državnom natjecanju iz biologije. Opisala je na koji se način priprema za natjecanja. Uvijek se ide kasno noć pošto se treba prvo u školu, pa onda dodatne aktivnosti i onda se to u slobodno vrijeme radi, a slobodnog vremena nema puno, pa uvijek se to prosegne u noć. I tu sam se ja isto, tu se slažem, tu sam ja isto morala to, zato što jednostavno nema dovoljno sati u danu da se to radi sa redovitim snom, ali mislim ako su pripreme ono ugodne, nema problema. Učenik osnovne škole Ljubo Babić u Jastrebarskom Petar Golešić osvojio je prvo mjesto u krosu, prvo mjesto u atletici te treće mjesto u futsalu za 5. i 6. razrede osnovnih škola. Pojasnio je koliko vremena ulaže u pripremu za natjecanja. Dosta treba zapravo vremena za to, to nije ono mala stvar, pogotovo tri sporta još. Mladi sportaš Golešić pojasnio je što za njega znači ova nagrada. Motivira me da još više, da možda još više tog svojim, ali moram još trojice tako odricati i to je to. Učenik drugog razreda Srednje umjetničke škole Franje Lučića u Velikoj Gorici Stefan Georgijev osvojio je prvo mjesto na natjecanju učenika i studenata glazbe i plesa. Mladi učenik svira trubu, a ključnu podršku u natjecanju pružili su mu roditelji te profesor. Zadovoljan sam i ponosan na svoj uspjeh. Mislim da sam ostvario to što sam htio i ponosan sam na svoj rad koji sam uložio da bi to ostvario. Pripremam se tako da odaberem program koji ću svirati i pripremam ga mjesecima prije natjecanja i evo, htio bih se zahvaliti mojim roditeljima i profesoru što su me bodrili i što su tu uz mene da mi pomognu u svemu. Župan Kožić također je najavio kako će županija za školsku godinu 2024-2025 povećati učeničke stipendije i to sa 80 na 120 eura, te studentske sa 160 na 240 eura.